A od ko su ključne članice dinastije Trump? Žene su mu pomogle izgraditi politički put. Mnoge su bile uz njega i u prvom mandatu, a bit će i u drugom. Kako pomažu Trumpu i što kažu hrvatske političarke koje žele postati predsjednice? Maja Oštroflis. S jedne strane supruga Melania, s druge snaha Lara Trump. Supruga je to njegova sina Erika, u braku su 10 godina i upravo je Trump Laru imenovao i supredsjednicom republikanske stranke. Američki predsjednik prepoznao je politički potencijal televizijske producentice Lara Trump, inače diplomirana komunikologinja, imala je važnu ulogu u objema Trumpovim kandidaturama. It is we the people who choose our president. And we're choosing Donald J. Trump. Na pobjedničku pozornicu popeo se sa svoje petero djece, većina je aktivno uključena u politiku. Najstariji sin Donald Trump Jr. poveo je i zaručnicu Kimberly Guilfoyle, inače bivšu suprugu kalifornijskog guvernera Demokrata. Bile su tu Tiffany i Ivanka Trump, koja ovaj put nije sudjelovala u kampanji, ali je često oca savjetovala o vanjskoj politici. And Ivanka is great, she watches, she loves this whole thing, she loves it, she loves you, she loves it, she loves the whole thing. I tako je Donald Trump u pobjedničkoj noći bio okružen ženama, ženama od povjerenja i koje su mu bile podrška na neizvjesnom političkom putu. Mi smo njega mogli vidjeti da je okružen sa ženama i on njih ponekad i koristi ovako kao, rekla bih, neku lijepu dekoraciju u svojoj prisutnosti. Meni se sviđa ta slika obitelji. U Trumpovom slučaju to su čak različite obitelji jer djeca potječu iz različitih brakova, ali je nesumnjivo jedna poruka povezanosti. Žena mu je i vodila kampanju Susie Wiles, koju su prozvali silom koja se više osjeća nego vidi. Pridobio je i Megyn Kelly, televizijsku zvijezdu koja ga je zvala odvratnim. Sada slavi njegov uspjeh. He got mocked by the left for saying he would be a protector of women. He will be a protector of women. Često na meti zbog odnosa prema ženama, sada Trumpa podupire i Amerikanka indijskih korijena. Supruga je to Trumpova potpredsjednika J.D. Vance-a, Nusha Vance. Uspješna odvjetnica čiji se uspjeh slavio i u Indiji, odakle su joj roditelji. After winning, she takes around through India to her places, then it is possible for us to meet her. Najmanje je bila uključena u ovu predsjedničku utrku, ali uvijek je tu kada je potrebno. Supruga i prva dama Melania Trump, koja je na slavlje stigla s ocem. Mnogi su bili uvjereni kako ima i dvojnicu, pa misle da na službenom glasanju je bila lažna Melania. Would you like to say something? A great job. Thank you so much for all your support. Osobno jedva čekam vidjeti njenu novu inauguracijsku pojavu, haljinu. Dinastija Trump se vratila. Nakon 8 godina opet ih čeka Bijela kuća.